Važnost danas usvojene rezolucije tim veća što je ruskim vetom na Vijeću sigurnosti spriječeno da međunarodna organizacija osudi genocid počinjen u Srebrenici, čulo se jutros na plenarnoj sjednici parlamenta u Strasburu. Istina se mora čuti, u njeno ime moraju raditi političari, kaže izvjestitelj za Bosnu i Hercegovinu. Nema pomirenja bez istine, koliko god ona bila bolna, a istina je, prije 20 godina u Srebrenici se dogodio genocid. Osuđujemo to na najsnažniji način i odbacujemo sve pokušaje negiranja ili umanjivanja. To nije samo napad na žrtve, već i na proces pomirenja. Zato pozivam političke lidere u Bosni i Hercegovini i one u regionu da svojim primjerom pomognu bosansko-hercegovačkom društvu da shvati i prihvati tešku prošlost kako bi se kretali naprijed. Dobro je i to što je Vučić odlučio otići u Srebrenicu i zato trebamo ovdje reći, ovo nije rezolucija niti protiv Srbije, a kamoli protiv srpskog naroda. Ove subote ću u ime parlamenta uz desetine hiljada drugih biti u Srebrenici. Biće mi čast da iskažem poštovanje prema žrtvama koje je pokazano ovdje u parlamentu. Sjećanje na genocid je veoma važno, uz žaljenje da je rezolucija UN-a blokirana. Žrtve su prije 20 godina ubijane oružjem, dok se žrtve danas pokušavaju ubiti šutnjom ili cinizmom visoke politike. Međutim, srebreničke žrtve se neće i ne mogu ubiti zaboravom. Srebrenica je obilježila cijelo višednevno plenarno zasjedanje parlamenta. Srebrenički cvjetovi na reveru zastupnika su jasno podsjećanje. Genocid neće i ne smije biti zaboravljen, ne zbog prošlosti, već zbog budućnosti svi u nas. BHT Dnevnik, Elvir Bucalo.